Gradsko vijeće nastavilo se i na društvenim mrežama. Predsjednica Europskog doma Dubrovnik Adrijana Kremenjaš-Daničić na svom je Facebook profilu prozvala Marka Potrebicu i kompaniju, pritom misleći na gradske vijećnike, da navedu stvarni razlog poništavanja prijedloga rješenja o imenovanju članova Savjeta mladih grada Dubrovnika. U raspravu su se uključili i pojedini gradski vijećnici. Ljubo Nikolić komentirao je kako je uvredljivo vijećnike nazivati s Marko Potrebica i kompanija, a odluku o poništenju nazvao je sramotnom. Potrebica mu je uzvratio kako ih ne smije podcjenjivati. U raspravu su se uključili Mostova Dolores Lujić te Jadran Barač, koji je vladajućima poručio da zakone tumače kako im odgovara. Posebno je zaiskrilo između Igora Miošića i Blaža Peza. Miošić je HDZ nazvao mafijom, a Pezo mu je poručio da se liječi.